Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti. Na današnji dan 22. lipnja 1941. godine u šumi Brezovici kod Siska osnovan je prvi partizanski odred. U znak sjećanja na taj događaj u Hrvatskoj se obilježava dan antifašističke borbe, a tim povodom udruga antifašističkih boraca i antifašista grada Slavonskog Broda, predstavnici grada i županije te političkih stranaka položili su vijence i zapalili svijeće kod spomen kosturnice na gradskom groblju te središnje gradsko križa odajući počast svim žrtvama rata. Prisjećamo se i odajemo počast svim onim koji su poginuli u borbi protiv jednog totalitarnog režima, jednog režima koji je učinio zlo cijelom svijetu, pa tako naravno i Hrvatskoj, i doista takvim ljudima treba odati počast. Cijeli moderni svijet zasniva se na antifašizmu i doista je to jedno od najvećih zala koje su pogodili cjelokupno čovječanstvo. Poslije toga su bili razni drugi totalitarni režimi, ali to nam je opomena da u stvari svaki čovjek mora imati svoje pravo na mišljenje, pravo na život, a fašizam je upravo ono što nam nikad ne treba u modernom svijetu. Kandidati s HDZ-ove liste za nadolazeće parlamentarne izbore jučer su posjetili Sikirevce. U druženju s članovima stranke i simpatizerima predstavili su rezultate dosadašnjeg rada vlade te projekcije za sljedeće mandatno razdoblje. U svom govoru aktualni ministar financija i nositelj HDZ-ove liste za petu izbornu jedinicu Zdravko Marić osvrnuo se na nekoliko tema te podsjetio koliko je Hrvatska, zahvaljujući uputama nacionalnog stožera, uspjela postići u borbi protiv koronavirusa. Naglasio je da je vlada Andreja Plenkovića uspjela postići vrlo dobre gospodarske rezultate, a spomenuo je i odlične efekte zakona o financiranju jedinica lokalne i regionalne samouprave, jer su se proračuni brojnih općina poput Sikirevaca znatno povećali i tako omogućili financiranje važnih projekata. Negdje oko 162 milijuna kuna ukupno više u odnosu na 2017. godinu, to vam je u prijevodu negdje oko 73% više. Neke općine, neki gradovi, Sikirevci su jedan od primjer, i više od toga. Neki čak i udvostručenje tih proračuna. Što je izuzetno dobra stvar, jer vi kad gledate, uzmite primjer općine Sikirevce, 2017. godine u proračunu negdje oko 2,5 milijuna kuna, koliko se sjećam, iz prihoda od poreza na dohodak i vezanih pomoći iz proračuna, dvije godine nakon toga 2 i nešto milijuna više. Dakle, to je ipak jedan iskorak koji onda osigurava da se mogu obnoviti određene, odnosno izgraditi određeni infrastrukturni projekti, obnoviti određena infrastruktura. Malo prije mi župan govori i kaže, svakako spomeni školu koju smo obnovili, ali isto tako i obećaj da ćemo, kada pobjedimo na lokalnim izborima, i dvoranu izgraditi. Tako, evo. Slavonski Brod već četvrtu godinu obilježava Svjetski dan glazbe nizom koncerata. Nažalost, zbog kiše jučer je otkazan veliki dio programa na otvorenom, jer su tijekom cijelog dana na pozornici na Korzu trebali nastupiti glazbenici i sastavi svih generacija. A svoj program unatoč kiši ispred Vesne ipak su održali članovi gradske limene glazbe Željezničar, koji su prvi puta u goste pozvali i Trenkove pandure iz Požege. Programi dana glazbe nastavljeni su u Franjevačkoj crkvi Presvetog Trojstva nastupom Pavla Mašića i Ante Knešaureka, a završen je u kazališnoj dvorani koncertom skladatelja i pijanista Zvijezdana Ružića. Nama je čast da je Požega, da je pristala na naš poziv, i nadam se da ćemo ih lijepo ugostiti. Nažalost, vrijeme nas nije ove godine poslužilo. Mi iz nekih obaveza prema gradu i zbog komplikacija u slučaju prebacivanja smo ipak odlučili održati. Pa naravno se da ćemo našim notama otjerati kišu i da će to sve proći lijepo. Publika osjeća, i to je meni ipak najbitnije, jer publika je ta koja dolazi na koncerte i koja doma konzumira vašu glazbu. Jako puno ljudi mi se
javi putem društvenih mreža da svakodnevno ili često slušaju Pijanotron, da ih opušta. Bili smo na koncertu da ih inspiriralo. Boksački klub Brod, u kojem je između 40 i 50 članova u ovoj godini, nastupio je na tri natjecanja koja su bila samo domaća. Izostali su mečevi u susjednim zemljama zbog korona krize. Tako su u ovoj godini održano državna prvenstva, pa kolo Hrvatske boksačke lige i vrlo jako međunarodno natjecanje Pevex liga, koja je bila izborna za odlazak na kvalifikacije na olimpijske igre. Već u siječnju ove godine održano je seniorsko prvenstvo Hrvatske, koje je za Gabriela Veučića bilo jako važno iz razloga što mu je bilo izlučno za odlazak u London, u kojem su bile kvalifikacije za odlazak na olimpijske igre. Nakon što je dobio dva meča u nizu, Veočić je u finalu srednje kategorije do 75 kg poražen od 3-2 od Sobojevskog, koji je tako izvadio vizu za London. Međutim, mladi Veočić je nedavno u sklopu Pevex lige pobjedio Zagrepčanina Novu Ježeka, te na taj način izborio odlazak na kvalifikacije koje će se održati u Parizu, kako bi izborio plasman na olimpijske igre. Prvenstvo Hrvatske je bilo u prvom mjesecu, osvojio sam srebro. Moj tim i trener misle da smo zaslužili zlato, sam eto tako je bilo. Velik utjecaj trenera i tako. Izvršni odbor je odlučio da ipak ide Mladen Soljeslavski i tako, mi smo spomirili s tom odlukom i očekivali smo da on ide na prve kvalifikacije na kojima je išao ispod prvo kolo i da ja idem na sljedeće kvalifikacije koje će biti svjetske kvalifikacije u Parizu. Do kraja dana oblačno uz malo kiše ili poneki pljusak. Puhaće umjeren do jak sjeverni i sjeverozapadni vjetar, a najviša temperatura zraka danas ide do 27. Toliko u vijestima, budite i dalje uz program SBTV-a. Lijep pozdrav!